Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Danas govorimo o uvijek zanimljivoj temi, a nedavnoj raspravi u sklopu koje je predavanje održala arhitektica Tatjana Basar, predsjednica Društva arhitekata, građevinara i geodeta Karlovac, koja je današnja gošća u studiju Trend Radija. Lijepi pozdrav prije svega. Lijepi pozdrav i vama. Evo, pojasnimo u startu kako je uopće došlo do ideje za raspravu, tko je organizator, tko je sudjelovao? Organizator rasprave bila je udruga K-Matrix, u suradnji sa Polkom. To je u sklopu programa Partnerstvo za upravljanje, gdje se zapravo pokušava kroz teme urbanizma reći nešto o svome gradu. Oni su smatrali da smo prava institucija za suradnju sa njima i tako je mene evo dopala ta zadaća, uvijek ugodna, ipak pričati o svome gradu. Prekrasno. Karlovac, urbanistički uređen ili neuređen, je pitanje iz naziva. Kako obični puk Tanja, a s druge strane stručnjaci stvarno proživljavaju tu temu? Pa evo, sa stručne strane Karlovac je doista jedan od rijetkih gradova koji je nastao planski i kroz cijelu svoju povijest zapravo ima zavidnu kolekciju urbanističkih planova. Znači, on je, što se tiče samog urbanističkog planiranja, jedan planski grad. Planski je nastao, planski je širen sa vrlo malim devijacijama u razvoju. Međutim, ono što njemu nedostaje, to je ono pitanje upravo kako ga doživljavamo kao njegovi stanovnici, to je ova nadgradnja urbanistička i to je pitanje uređenja trenutno čemu svjedočimo danas. Znači, nakon rata činjenica je da je prošlo 20 godina i da zapravo neke velike intervencije u samoj zvijezdi, u njezinom povijesnom okruženju nismo vidjeli. Znači, izostala su ta neka ulaganja i nadogradnja grada da bi on se doista mogao smatrati urbanistički uređenim. Da, možda ovo i krucijalno, u stvari planski građen. Sve je trebalo do određenog vremenskog razdoblja biti neupitno, a mi u novijoj povijesti. Ja mislim da li se možemo složiti da se tu ne radi samo o razdoblju iza rata, da se tu može govoriti, baš smo prije emisije spominjali, evo volim reći i dugo se znamo, bili smo klinci kad smo prolazili kroz taj isti Karlovac i tada je već bilo nezadovoljstva. Uvijek je neki osjećaj da se moglo napraviti više i da se trebalo zapravo. To je neko ono pitanje odluke u što ćemo ulagati. Da li ćemo prvo urediti gradski centar pa onda raširiti ulaganja dalje, što svakako smatram ispravnim, ili ćemo raspršiti neka sredstva koje jedinica lokalne samouprave ima pa se zapravo neće vidjeti nigdje ništa čega sam protivnik. Znači, smatram da uvijek treba ono jasno planirati, postaviti prioritete ulaganja i uređivanja i pokušati svakom prostoru dati neku dodatnu vrijednost. Da, kad spominjemo jedinice lokalne samouprave i to sve skupa, da li to onda graniči sa nekakvim onim sebičnostima, pa svako malo zagrabi za sebe i tu jednostavno dolazi do toga, mislim, da nema klasične organizacije i plana. Svaka gradska četvrt naravno želi nekakav boljitak u svojoj četvrti, protiv čega apsolutno nemam ništa. Ali smatram da treba u takvim slučajima iznaći neka sredstva mimo nekog redovitog plana grada. Neki redoviti plan treba uvijek znati jasno koji su mi prioriteti i u šta ulaže. Okay. Kad kažemo da je grad urbanistički devastiran, tako iščitavam iz teksta, što to konkretno znači? Pa ne bih rekla devastiran, ali možemo reći da nam se zvijezda dobrim dijelom raspada i da nismo poduzeli napravo ništa da se to zaustavi. Dobro. Sve ove radionice sada koje su se dotakle upova zvijezda zapravo doživljavam kao neki poticaj da se to promijeni. I donošenje tog plana smatram vrlo bitnim, jer najavljuje se da iza njega slijedi plan upravljanja zvijezdom, što je vrlo dobar korak. Ono samo što bih ja htjela reći je da se neke stvari trebaju već sada događati paralelno. Znači, ne možemo sad čekati godinu dana dok usvojimo još plan, pola godine, godinu, pa onda dok napravimo plan upravljanja. Tu smo već u 2016. i 2017. do 2020. godine, kad očekujemo možda da osmislimo neke programe, povučemo sredstva europskih fondova, zapravo je vrlo malo vremena. Mislim da projekte treba raditi već danas, odnosno da smo ih već trebali
i imati spremno. A to je to, Tanja, u stvari imao sam gosti iz grada koji su rekli bilo je problema sa, ne znam, vlasničkim dijelovima, udjelima i tako dalje. Kažu sad je to sve riješeno, znači samo se trebaju jednostavno pojaviti ljudi sa novcima koji bi uložili recimo konkretno u Zvijezdu, sad nam je ona trenutno možda na piku, ne? Biti je osmisliti programe i projekte. Znači puno vlasništvo u Zvijezdi je gradsko, državno, manji dio županijsko. Znači svakako postoje neki krucijalni objekti za koji se projekti mogu raditi već danas. Ali da ne govorimo o kućama, znači ako govorimo o trgovima, gradskoj infrastrukturi, sve to naravno treba osmisliti u jednu cjelinu i kao takvu kandidirati. Uvijek nalazimo na tisuću štete što nema novca, ali novca bi se i našlo da osmisliš kvalitetan program. Jasne. Kao što se za Kakvari našlo novca, mm-hmm, i grad je uspješno aplicirao na fond i dobio sredstva. Znači ne vidim razlog da tako ne napravimo i sa drugim stvarima. Kratka glazbena pauza. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Što valja naglasiti odmah na početku drugog dijela emisije, spomenuli smo se naravno i novca. Rješenje svih tih problema, znači i onih izraza kad kažemo grubih devastacija nečega i to, vjerojatno nije jednostavno rješenje problema, ni jeftino, ni jednostavno, ni vremenski dozvoljivo. Pa sigurno da nije riječ, uh-huh, o jeftinom zahvatu, bilo kako pogledaš, ali uh-huh, moj stav da nekad i mali kamenčić može pokrenuti cijelu priču. Znači ne moramo nužno gledati megalomanski, ajmo osmisliti jedan segment pa onda se polako razvijati dalje kad vidimo zapravo kako će ta priča ići. Znači naravno da je ljepše sagledavati cjeline, naravno da je to u redu onda kada je moguće, ali ne treba zapravo odbacivati ni jedno rješenje. Tako je. Zvijezda u odnosu na dijelove oko Korza, vezane ulice ili recimo dijelove novog centra, da ne bi mislili da samo govorimo o starom dijelu grada. Neprobavljivo dijelu iz kuta laika. Realno. Pa je. Ono što zapravo nam je blagodat našeg grada, to je da on doista ima sve uvjete biti prijateljski čovjeku. Znači njegove su dimenzije nama onako umjerene, nije prevelik, sve nam je dostupno nogicama ili biciklom. Znači sad nam samo fali ta nadogradnja da ti se nešto putem dok hodaš događa. Znači to je nešto gdje mi moramo raditi da ga oplemenimo. A nije nam se dogodilo, ne? Znači osim nekakvih tih prostora uz samu Zvijezdu, Šančeva, zelenih površina, koji smo zeleni prostor grada dodatno oplemenili, niti jedan. Znači mi imamo neki urbanizam 60-ih godina novog centra gdje se zelenilo javlja sporadično kao prateća pojava stanovanju, ali zapravo nigdje nije kultivirano do kraja i uređeno da bi stvorili neki novi gradski prostor parka, neku novu promenadu, znači neki dio grada gdje će se opet osjećati ugodno. Meni je novi centar savršen kad sam na biciklu, ne? Prostrano je, lijepo je, onako dobro se osjećaš, ali već kao pješaku mi je iznimno dosadno, ne? I vjerujem da je tako i o svim našim stanovnicima. Znači ne treba tu biti struka da doživiš grad na taj način. Sjajno objašnjeno, moram priznat, isti doživljaj imam i osobno. No, kakav dojam imaju turisti ili prolaznici kroz grad? Voli se spominjati, pod navodnicima, siva zona, neboderi i tržnica pogledom sa brze ceste odbijaju pomisao u stvari na kavu u zelenom dijelu grada. Pa evo, da meni novi grad nikad nije odbojan na taj način. Uh-huh. Ja mislim da je on isto odraz nekog svog vremena i da ga treba baštiniti kao takvoga, uh-huh, ne? Naše umijeće kako ćemo ljude privući u neki centar koji želimo pokazati i koji je to centar koji mi želimo pokazati. Evo, doslovno ispred prostora gradske knjižnice doživjela sam šok nailaskom na japanske turiste, gdje sam onako bila ponosna kako oni gledaju naš prostor i knjižnice za mlade. I onda sam skužila da oni snimaju rupe na ulici i da se zapravo zgražaju kako su takvi objekti, znači gradsko poglavarstvo lijevo, zona dvojke gradske knjižnice s desne strane, kako taj prostor nije uređen, pa sam ih zatekla kod gradskog muzeja, prostor tijesne ulice gdje su isto stali i širili. Ovo je
onako često ih ne gledaš dovoljno kritički, ali onda kad vidiš reakciju stranca kojemu to ne predstavlja neku posebnu sentimentalnu vrijednost, nego onako realno sagleda stvari, i onda kaže, wow, pa šta tu ljudi rade 20 godina? Da. Evo, znamo se dugo, rekli smo, Karlovac je uvijek imao vizualnu dozu depresije, a realni prirodni uvjeti nude u stvari bogatstvo kao rijetko koji grad, pa sam vidio da se spominje u medijima i Čakovec i slični primjeri koji imaju puno bolje rješenja. Tako je. Znači, meni je neshvatljivo da je naša tri trga koja su u Zvijezdi zapravo niti jedan ne živi. Glavni trg živi tri puta godišnje, znači kad se pleše gimnazijsko kolo za rođendan grada i eventualno doček nove godine. Znači, to su tri dana kad imamo ljude na tom trgu, što doista ne smatram adekvatnim korištenjem gradskog prostora. Strossmayerov trg je parkiralište, drveni plac je zapušten i da nema doma umirovljenika, ne bi nikad nitko tamo sjedio. Ne? Pitanje koliko je njima ugodno sjediti u trafostanicu. Yes. Znači, to su sve neki, to je sami centar grada. Da, ako krenemo i dalje, zapravo pravog trga nemamo. Ne? Mm-hmm. Što je grad bez trga? Znači, Čakovec ima samo 28.000 stanovnika, a zapravo ima jedan respektabilan niz gradskih trgova na kojem možeš sjediti. Znači, nismo pucali u našim predavanjima na neke nama nedostižne gradove, znači, nego na nešto s čime bi se mi trebali moći nositi, znači nešto realno dohvatljivo. I opet se vratimo na početak, uvijek je bilo plansko, evo, do nažalost neke novije povijesti. Gajeva kod Starog mosta i Jarnevićeva uz nju je u raspadu, tamo će neko stradati. Tko će odgovarati? Jadna Tanja. Ma nije jadna Tanja, znači stvarno, ono, prije most postaje pustolovina, ne za pješaka, je za biciklista, uskoro i za automobile, znači doista samo što se ne raspada. U najmanju ruku treba prvo intervenirati građevinska inspekcija, zaštititi prolaz stanovnika, a onda doista netko postaviti ozbiljno pitanje odgovornosti i privatnih vlasnika, ali i javnog vlasništva, ako je tome tako. Tako malo vremena imamo, ja imam toliko pitanja za Tanju. Kupa radi svoje, evo to u blizini Gajeve i Jarnevićeve. Koranu koristimo još uvijek za kupanje, hvala Bogu. Rijeke su pomalo ili previše neiskorištene za klasični suživot u užem dijelu grada? Rijeke su nam nedovoljno iskorištene svakako. Ipak. Pa ja smatram da su nedovoljno. Imati kupu u centru grada, a ne iskoristiti to za stvoriti neke gradske sadržaje. Sad će žitna lađa doći. Valje. Pa okej, ja evo podržavam svaku akciju koja može donijeti ljude na kupu. Znači, ne volim kada se osporava, kada se lamentira osnovano ili neosnovano i kada smo uvijek protivni nečemu. A jesmo ne... takvi Karlovčani. A takvi smo, da. To je taj čuveni karlovački jal koji nekako trebamo svi skupa naučiti, pobijediti i zatomiti. Znači, svakako bi to trebalo razvijati kao neki prostor u samom gradskom središtu oko kojeg treba razviti dodatne sadržaje i učiniti ga ugodnim, znači, stanovnicima grada, dodati mu neke funkcije i tako dalje. A Koranu svakako razvijati u tom dijelu rekreacije i turizma koji evo, nadam se da će dio priče krenuti i samom gradnjom Kakvarija. O čemu ćemo govoriti još u trećem dijelu emisije. Okay. Hvala lijepo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Taman kad sam mislio konačno malo pričati o Dagu, odmah mi je onako malo me zraknulo još jedno pitanje prije tog dijela. Što vas osobno jako smeta? Koji detalj u gradu, a što vam je posebna želja kao predsjednici Daga? Osobno me ta derutna zvijezda jako smeta. Smeta me kad se dogode neke situacije u prostoru koje nam nisu potrebne. Naprimjer da, ne znam, ulica u Držićevoj uz koju imaš nogostup cijelo vrijeme kontinuiran, na jednom prestaje jer je privatni investitor zagradio svoju česticu do samog nogostupa i to se je dogodilo sada. Ne? Znači, nitko nije reagirao na vrijeme i rekao, pa čuj, ovdje postoji urbanistički plan Luščića, gdje znači ta šetnica, taj nogostup treba proći sa drvoredom kakav je bio do ovdje. Znači, takve neke sitne stvari na koje smo mogli utjecati, a ne utječemo,
to me najviše, najviše smeta, jer sve one zapravo djeluju na naš doživlje grada. Smeta me što je crkva u Novom centru ograđena. Od koga i od čega, ne nekakvom neodgovarajućem ogradom. Zar ne bi bilo normalno da grad i crkva zajednički dogovore neki vid uređenja tog prostora, njegovog podizanja na višu razinu i otvaranja zapravo građanima. Znači ti neki sitne stvari koje ne koštaju puno, a koje možemo napraviti da bi doista učinili grad ugodnim svima. Kao predsjednica Društva arhitekata, građevinara i geodeta Karlovac, konačno predstavimo samo društvo. Pa evo, društvo koje pokušava u gradu djelovati već niz godina na način da zapravo ono što je javni interes promovira i da kaže kako arhitektura i urbanizam prvenstveno trebaju služiti stanovnicima ovoga grada. Radi se o samim stručnjacima. Radi se o stručnjacima, znači inženjerima arhitekture, građevine i geodezije koji svakodnevnom praksu u gradu pokušavaju ono što su naučili zapravo pokazati ovdje, ali evo i nekakvim djelovanjem u društvu pokazati i ukazati na neke probleme, ali ne biti samo kritičari. Znači ono što je moj prvenstveni interes, to je da nekako vodimo, da ukažemo na početku na smjerove i mogućnosti boljeg razvoja. Znači kad nešto prođe i ako se dogodi na nešto loše, osobno ne želim trošiti energiju na to. Znači ok, to je prošlo, jasno. Ajmo vidjeti šta sad možemo popraviti, ajmo vidjeti gdje nešto možemo napraviti bolje. Znači nekako upravo u ovom trenu mislim da postoji jedna masa mlađih kolega u društvu. E to me zanimalo. Koju evo želim pokrenuti i nekako onako navući da daju veći doprinos radu društva i da pokušamo zapravo promijeniti i neko gledanje. Jer uvijek kad nešto kažete nije dobro, odmah vam kažu da ste zavidni, napasni, da je to zato što niste to vi radili, nije točno. Znači mi želim podržati svaki dobar projekt, tko god ga radio i usmjeriti nekako grad što sve može biti bolje. Najavljene su tako mnoge aktivnosti, Daga. Pa evo, trudimo se, znači, upravo da bi promijenili taj stav o struci u gradu i da bi već naučili djecu da se neke stvari kao kultura življenja u gradu moraju učiti i razvijati tijekom cijelog školovanja. Zapravo, evo, najavljujemo radionice od 3.12. za djecu na početku dječjeg doma. Ovo je skoro mala ekskluziva. Dječjeg doma Vladimir Nazor, tako je. Gdje ćemo raditi malu radionicu arhitekture, znači neke jednostavne vježbe da se vidi što je percepcija prostora, što je grad, gradski sadržaj, uvijek sa nekom popratnom izložbom, temom i tako dalje. Znači, to je neki ono gdje želimo dati doprinos. Također u proljeće planiramo raditi zapravo nešto tipa profesionalne orijentacije za gimnazijalce, znači pokazati konkretno naše tri struke što jesu i možda zainteresirati neko djece. Evo teme za gosta dana, za na proljeće. evo, nadam se da ćemo uspjeti realizirati tu aktivnost. Također, imali smo evo u petak uspješno prezentaciju projekta Kakvario strane samih autora 3LHD-a i gospođe Gršić iz grada, ali ono što je nama bilo još važnije, to je recimo obilazak gradilišta, gdje doista je interesantno vidjeti struci kako se neke stvari realiziraju i znači što dobivamo. Znači na toj raspravi evo postavili smo stvarno niz pitanja konkretnih, dobili smo konkretne odgovore, tako da mislim da svi možemo biti zadovoljni. Znači, EU fondovi? još jedna velika tema koju je zapravo teško ovako dvije rečenice, ali svakako želimo biti tu za naše ostale udruge u gradu koje pokušavaju nešto inicirati. Znači uvijek možemo biti neki prateći segment cijele priče u formiranju projekata, u realizaciji projekata i tako dalje. Ono što ćemo sami pokušati napraviti u suradnji s gradom Karlovcem i gradskom knjižnicom, a to je uređenje našeg prostora, znači knjižnice za mlade, gdje smo gradska knjižnica i DAG suvlasnici prostora. To će biti zapravo jedan pilot projekt gdje ćemo mi projektnu dokumentaciju izraditi naravno besplatno, odnosno za svoju korist. Tako je, naravno. A evo, zatražiti pomoć, znači i Ministarstvo kulture grada i gradske knjižnice u provedbi tog projekta. Vidimo, isto tijekom sljedeće godine planirate. Isto tako je, znači nekako do 6. mjeseca je zapravo rok za izradu projekta i pripremu, što ćemo evo nadam se ispuniti i pokazati zapravo na jednom konkretnom primjeru zgrade
kako se može urediti zgrada, kako se može njezin neki dvorišni prostor oplemeniti, otvoriti javnim sadržajima i dobiti neku zapravo pravi gradski sadržaj u toj našoj zvijezdi. Ka akvariju? Pa evo, za razliku od drugih, ja doista se nadam uspjehu tog projekta. Ipak, jer mi se čini da ga je grad postavio na drugačiji način, doista tražeći partnere, uspostavljajući mrežu nekih turističkih aktivnosti koje bi taj projekt trebale pratiti. Znači, ja evo doista se nadam uspjehu. Znači, možda to bude taj kamenčić koji će pokrenuti puno drugih stvari. O čemu smo govorili. Tako, možda evo pitanje za sam kraj emisije i poruku evo Tanjinu. Karlovac, moderni grad danas, sutra. Pa evo, mislim da imamo već Bogom dane neke te prostorne predispozicije, bogatstvo rijeka, jednu optimalnu veličinu za ugodno življenje. Znači, sad nam samo fali ona nadogradnja. To je da bi svaka gradska četvrt mora imati neki društveni sadržaj, mora imati malu sportsku dvoranicu, mali bazen. Znači, to je nešto što je nama izostalo. Nakon buma stanogradnje izostala je ova nadogradnja. A to je ono što urbanizam doista jest, i gradnja grada i upravljanje gradom. Znači, mala gradska, mala kvartovska knjižnica, kvartovski vrtić, kvartovski bazen, znači sve nešto gdje djecu držiš u nekom radijusu kretanja od 500-600 metara, to je ono što grad čini ugodnim. Hvala lijepo na gostovanju u emisiji. Ja sam bar iščitao jedno 3 nove emisije Gost dana uz različite goste i različite vaše aktivnosti. Hvala lijepo još jednom. He's out your system, yeah, it took you a while. You got your family back and you got your smile. And you promised your sister that you'll never go back again, yeah.